Koliko znate o povijesti automobila u Hrvata? Danas imamo gosta koji zna sve, a o tome je napisao i knjigu. Napraviti knjigu koja bi u sebi sadržavala povijesne podatke o samoj pojavi automobila na našim prostorima nije bio lak zadatak. No onima koji vole oldtimere uložiti trud i vrijeme nije bilo teško. Ovdje imamo knjigu Bešte ljudi da auto, povijest automobilizma od pojave prvog automobila u Hrvatskoj 1848. do 1845. Ova knjiga je nastala kroz 10 godina djelovanja oldtimer scene, kroz Citroen klub i Old School Descent, gdje svaku jesen u Zagrebu 10 zagrebačkih oldtimer klubova ima svoje defile. Kroz tu priču počeli smo proučavati povijest zagrebačkog i hrvatskog prometa i nakon 4 godine rada ova monografija je izašla na svjetlo dana i radi se o prvoj knjizi koja pokazuje povijest Zagreba i Hrvatske kroz automobilističku kulturu. No na izdavanju knjige neće se stati. Cilj je približiti kulturu automobila i sve što je uz njih vezano široj publici. Zagreb i Hrvatska su bili rijetki primjeri država i gradova glavnih u Europi koji nisu imali ni svoju knjigu, ni dokumentarni film, ni muzej automobila, znači o proizvodu koji nas je obilježio zadnjih 120 godina je razvio. Znači naš završni korak je otvaranje muzeja. Mi se danas nalazimo ispred tvornice Pluto, gdje smo pred konačnom realizacijom i radi se o 1000 kvadrata prostora u centru grada. Prije 3 tjedna dobili smo pokroviteljstvo predsjednika Republike gospodina Josipovića, vodeći ljudi grada, gospodin Bandić, gospodin Lovrić, gospođa Holjevac, upoznati su sa projektom i mi ovih dana očekujemo potpisivanje ugovora. Ja vjerujem na zimu, na proljeće da ćemo biti spremni građanima Zagreba, turistima, građanima Hrvatske otvoriti jedan prostor koji će po svojim značajkama biti jedinstven i do sada nikad viđen. Muzej bi trebao nositi ime čovjeka koji je 1901. dovezao prvi automobil marke Opel u Zagreb, a zatim otvorio i prvi autosalon i servis. Cijeli projekt se zove Ferdinand Budicki, znači zbog toga što se radi o osobi koja ne samo da dovela prve tehničke proizvode u Europu, automobile i motore u Zagreb, nego radi se o osobi koja je prodavala i gramofone, šivače mašine, klavire, pijanino, lonce za brzo kuhanje, strojeve za pletenje i koja je tada uspavani Zagreb koji je bio u konjskim tramvajima i zapregama uvela u novo tehnološko doba. Ono što je interesantno da osim što je bio gospodarstvenik i bio je vrhunski sportaš, sa biciklom je napravio 17.000 km po Europi i Africi, bio je osnivač nekoliko institucija koje ove godine slave preko 100 godina djelovanja, Hrvatski automobilistički klub, Hrvatski sportski savez, čovjek koji je bio jedan od suosnivača Zagrebačkog zbora, pretiče Zagrebačkog velesajma. Ono što je tragično da je njegova obitelj se rasula po Europi, njegovo mjesto na Mirogoju je prodano i čovjek je završio u grobnici bez imena i prezimena. Znači čovjek koji nas je odveo u novo doba danas je potpuno zaboravljeno društvo u kojem živimo. Samo godinu dana nakon što je Budicki otvorio prvo prodajno mjesto, 1902. vozila se utrka Nica Opatija, što možemo ubilježiti kao početak automotosporta na hrvatskom tlu. Povijest automobilizma je u samim početcima bila marketinški vezana za automoto utrke. Tu su se proizvođači automobila reklamirali i pokazivali, tako da je u ovoj knjizi je 50% povijest automobilističkog sporta. Znači imamo strahovite podatke da je 1903. godine bila utrka Nica Opatija, utrke u sjevernom dijelu Hrvatske, u Dalmaciji, pa sve do NH. Znači povijest automobilističkog sporta je bila jako razvijena i to su ljudi koji danas imaju unuke stare 85 godina i preko čijih unuka smo mi došli do tih fantastičnih fotografija sa početka stoljeća. Muzej automobilizma sigurno bi obogatio turističku ponudu Zagreba i Hrvatske, pa se nadamo da će uskoro zaživjeti. Volonteri okupljeni oko profesora Valjka bi ruševnu zgradu Pluta brzo dotjerali u red, a na gradu i državi je da im pomogne koliko mogu. Dobrodošla i pomoć medija, pa ih ovim putem pozivamo da im daju podršku. Koliko znate o povijesti automobila u Hrvata? Danas imamo gosta koji zna sve, a o tome je napisao i knjigu. Napraviti knjigu koja bi u sebi sadržavala povijesne podatke o samoj pojavi automobila na našim prostorima nije bio lak zadatak. No onima koji vole oldtimere uložiti trud i vrijeme nije bilo teško.
Ovdje imamo knjigu Bešte ljudi da auto, povijest automobilizma od pojave prvog automobila u Hrvatskoj 1898. do 45. Ova knjiga je nastala kroz 10 godina djelovanja oldtimer scene, kroz Citroen klub i Old School Descent, gdje svaku jesen u Zagrebu desetak zagrebačkih oldtimer klubova ima svoje defile. Kroz tu priču počeli smo proučavati povijest zagrebačkog i hrvatskog prometa i nakon 4 godine rada ova je monografija izašla na svjetlo dana i radi se o prvoj knjizi koja pokazuje povijest Zagreba i Hrvatske kroz automobilističku kulturu. No na izdavanju knjige neće se stati. Cilj je približiti kulturu automobila i sve što je uz njih vezano široj publici. Zagreb i Hrvatska su bili rijetki primjeri država i gradova glavnih u Europi koji nisu imali ni svoju knjigu, ni dokumentarni film, ni muzej automobila, znači o proizvodu koji nas je obilježio zadnjih 120 godina je razvio. Znači naš završni korak je otvaranje muzeja. Mi se danas nalazimo ispred tvornice Pluto, gdje smo pred konačnom realizacijom i radi se o 1000 kvadrata prostora u centru grada. Prije 3 tjedna dobili smo pokroviteljstvo predsjednika Republike gospodina Josipovića, vodeći ljudi grada, gospodin Bandić, gospodin Lovrić, gospođa Holjovac, upoznati su sa projektom i mi ovih dana očekujemo potpisivanje ugovora. Ja vjerujem na zimu, na proljeće, da ćemo biti spremni građanima Zagreba, turistima, građanima Hrvatske, otvoriti jedan prostor koji će po svojim značajkama biti jedinstveni i do sada nikad viđen. Muzej bi trebao nositi ime čovjeka koji je 1901. dovezao prvi automobil marke Opel u Zagreb, a zatim otvorio i prvi autosalon i servis. Cijeli projekt se zove Ferdinand Budicki, znači zbog toga što se radi o osobi koja ne samo je dovela prve tehničke proizvode u Europu, automobile i motore u Zagreb, nego radi se o osobi koja je prodavala i gramofone, šivače mašine, klavire, pijanino, lonce za brzo kuhanje, strojeve za pletenje i koja je tada uspavani Zagreb, koji je bio u konjskim tramvajima i zapregama, uvela u novo tehnološko doba. Ono što je interesantno, da osim što je bio gospodarstvenik, bio je vrhunski sportaš, sa biciklom je napravio 17.000 km po Europi i Africi, bio je osnivač nekoliko institucija koje ove godine slave preko 100 godina djelovanja, Hrvatski automobilistički klub, Hrvatski sportski savez, čovjek koji je bio jedan od suosnivača Zagrebačkog zbora, preteče Zagrebačkog velesajma. Ono što je tragično, da je njegova obitelj se rasula po Europi, njegovo mjesto na Mirogu je prodano i čovjek je završio u grobnici bez imena i prezime. Znači čovjek koji nas je odveo u novo doba, danas je potpuno zaboravljeno društvo u kojem živimo. Samo godinu dana nakon što je Budicki otvorio prvo prodajno mjesto, 1902. vozila se utrka Nica Opatija, što možemo ubilježiti kao početak automoto sporta na hrvatskom tlu. Povijest automobilizma je u samim početcima bila marketinški vezana za automoto utrke. Tu su se proizvođači automobila reklamirali i pokazivali, tako da je u ovoj knjizi je 50% povijest automobilističkog sporta. Znači imamo strahovite podatke da je 1903. godine bila utrka Nica Opatija, utrke u sjevernom dijelu Hrvatske, u Dalmaciji, pa sve do NH. Znači, povijest automobilističkog sporta je bila jako razvijena i to su ljudi koji danas imaju unuke stare 85 godina i preko kojih čijih unuka smo mi došli do tih fantastičnih fotografija sa početka stoljeća. Muzej automobilizma sigurno bi obogatio turističku ponudu Zagreba i Hrvatske, pa se nadamo da će uskoro zaživjeti. Volonteri okupljeni oko profesora Valjka bi ruševnu zgradu Pluta brzo dotjerali u red, a na gradu i državi je da im pomogne koliko mogu. Dobrodošla i pomoć medija, pa ih ovim putem pozivamo da im daju podršku.